pedalira. Dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu press konferenciju. Biću kratka, svi znate da sam u svom dosadašnjem javnom i političkom djelovanju bila oštra i vrlo kritična prema svim političkim strukturama koje su u nekim sredinama obnašale. U području Sisačko-moslavačke županije iz dva razloga. Prvi je ono o čemu je govorila moja prethodnica, kolegica Dalija, a to je da govorimo o svemu onome što ovdje treba napraviti. Petrinju, Glinu, Sisak, Sisačko-moslavačku županiju, nažalost, pogodili sa čovjeka koji želi promijeniti, nažalost, ustaljene obrasce strukture koja je upravljala Sisačko-moslavačkom županijom. Čovjek koji neće skrivati svoju imovinu, čovjek koji će raditi transparentno, čovjek koji će živjeti. Kao što znamo, bez legalizacije nema obnove objekata. Mnogi ljudi, što zbog neznanja, što zbog neimaština, propustili su taj rok i nisu mogli legalizirati objekte. Vlada, većina, odbila je prijedlog kojeg je uputila opozicija, kojeg je uputio SDP. Ok, prihvaćamo to. To je odluka vladajuće većine. Ali onda je na vladi da u najkraćem mogućem roku uputi alternativni prijedlog koji će osigurati ljudima, pogotovo ljudima iz ruralnog područja, da što prije mogu doći do obnove kojim je prijeko. U Hrvatskoj ne postoji mjesto koje u ovom trenutku izaziva više emocija i empatija svih dobrih ljudi u Lijepoj našoj i mjesto koji je veći simbol neuspjeha naše države da zaštiti i riješi probleme svojih građana od ovoga gdje danas mi stojimo. Okupili smo se ovdje i pozvali vas jer je ovo neslužbeni Ground Zero, neslužbeni epicentar dokaza da se naša domovina i naša županija ne vodi kako treba. Nepokoljebljivim da se kandidiram i za župana Sisačko-moslavačkog. I vlastitim primjerom i vlastitim radom pokažem ljudima da se može i mora. Tko, osim nas samih, ne zanima hoćemo li ostati ovdje živjeti ili otići. A ja želim ostati. Moji prijatelji žele ostati. Moji susjedi žele ostati.